Nosi me slobodno, slobodo. Budi vjetar, budi bura koja pleše iznad našeg komada vječnosti, iznad našeg Jadrana. I smij se, slobodo. Sad naša su svitanja i zalasci i sav prostor između. Kaj momenti ludila pošto se zapletemo među lancunima gužvajući ih i rastežući ka čapru, dok dlanovi s lopaticama zbore istražujući naše more i otkrivajući svjetlost, ne bili se prisjetili početka, kako bismo slavili sebe, kako bismo slavili nas. Zato smij se i budi i nosi me slobodno, slobodo.